pravo zaboraviti 116 nevinih bošnjačkih žrtava ubijenih u krvavom i zločinačkom pohodu pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane. Među nevinim žrtvama su bile 32 žene, 11 djece mlađe od 18 godina. Najmlađa žrtva bila je tromjesečna beba. Nažalost, za strašne zločine u Ahmićima još uvijek nisu osuđeni svi zločinci. Međunarodni sud za ratne zločine počinjene na području bivše Jugoslavije presudio je da su ubistva u Ahmićima bila zločin protiv čovječnosti. Jedan od organizatora i zapovjednika ovog zločina, pravosnažno osuđeni ratni zločinac Dario Kordić, osuđen je na kaznu zatvora u trajanju od 25 godina. Zločin protiv čovječnosti ne zastarijeva. Nastavit ćemo svjedočenje o prekinutim ljudskim životima, prekinutim djetinjstvima i ukradenim nadama žrtava. Naša je stalna odgovornost da prenosimo i čuvamo činjenice o svirepo ubijenim, ali i da osiguramo preživjelim stanovnicima Ahmića dostojanstven život, istinu i pravdu. Pravosnažne presude najviših međunarodnih sudova se ne mogu izbrisati i poništiti. Najviši svjetski sudovi su utvrdili da je na Bosnu i Hercegovinu izvršena agresija i da je počinjen genocid nad Bošnjacima. Nažalost, prijetnja od ponavljanja zločina i genocida nije otklonjena. Na sceni su i dalje političari koji otvoreno prijete Bosni i Hercegovini. Te prijetnje nemamo pravo ignorirati i podcjenjivati. Branitelji Bosne i Hercegovine ne mogu se izjednačavati sa onima koji su napadali našu državu. Nismo ni 1990. bili isti, nismo ni danas isti. Zato što nismo isti, mi imamo i ljudsku, i moralnu, i civilizacijsku snagu da osudimo svaki zločin. Svakoj nevinoj žrtvi dužni smo iskazati puno poštovanje, za svakog zločinca dužni smo tražiti najstrožiju kaznu. Zlo se ne smije zaboravljati i podcjenjivati. Čuveni američki tužilac Robert Jackson je 20. novembra 1945. godine u Ninbergu održao jedan od najvažnijih govora u sudnicama koje pamti istorija. Tom prilikom on je između ostalog kazao: nedjela koja pokušavamo osuditi i kazniti su bila tako zla i sa tako pustošećim djelovanjem da ih ljudska civilizacija nije mogla trpjeti, ostaviti nezapaženim, inače ona ne bi mogla takvo ponavljanje preživjeti. I danas u Ahmićima dobronamjerni ljudi su dužni reći, poput tužioca Jacksona, da počinjeno zlo u Ahmićima ne smijemo zaboraviti, jer put od zaborava do ponavljanja zločina nije dug. U Bosni i Hercegovini moramo izgraditi kulturu sjećanja. To nije kultura osvete. To je kultura educiranja o politikama koje donose zlo i nasilje. Svrha kulture sjećanja nije stvaranje razdora i mržnje, već preveniranje zla i nesreće. Kulturu sjećanja moramo afirmirati kao strategiju borbe protiv zaborava. Sa njenim postojanjem mi se ne vraćamo unatrag. Pamćenje pomaže da pronađemo smisao u sadašnjosti i odgovore za budućnost. Zato kultura sjećanja ne smije nikada biti izbrisana, sa njenim postojanjem pamtimo sve nevine žrtve
i čuvamo nove generacije od ponavljanja zla. Budućnost imamo ako budemo učili našu djecu da budu pametnija i jača, da vole svoje i poštuju drugačije. Moramo stvarati demokratsko i civilizirano društvo u kojem će se ljudi mjeriti prema ljudskim vrlinama. Izgradnja takvog društva je obaveza i moralno-istorijski dug i nas u Bosni i Hercegovini i međunarodne zajednice. Hvala vam.